Jafa rozen torta sastojci potrebno je 1 pakovanje rozen kora za fil, 400 g šećera, 300 ml vode, 250 g margarina, 150 g čokolade, 200 g mlevenih oraha, 200 g mlevenog keksa, 2 narančeg glazura, 200 g čokolade, tri kašike ulja priprema naranžde prethodno zamrznuti, jednu sa korom, drugu bez, pa zatim sitno narednati. Kuvati šećer sa vodom, da vri oko 3-5 minuta, zatim skloniti sa vatre i dodati margarin i čokoladu. Mešati da se istopi, zatim dodati orahe i keks, sjediniti pa dodati zamrznute naranče. Mlakim filom filovati korice, posljednju koricu ne mazati, pritisnuti je nečim teškim i ostaviti da se stegne. Kad se ohladi preliti glazurom od čokolade. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.